Dobrodošli u video, znam da ste očekivali da će ovo biti pjesma i to sve, ali eto, ja se izvinjavam što nije. Znam da ste razočarani koliko sam i ja, jer pjesma je trebala da izađe evo sada u 7 sati, međutim, evo ja ovaj video snimam u 3 sata, ne znam da li vidite na laptopu, u 3 sata iza povodne i uploadujem pjesmu, odnosno pokušavam da uploadujem pjesmu u hotelu, međutim, znači 0%, znači 0% bukvalno ne mrda ništa. Zbog čega? Zato što je internet u ovom hotelu, odnosno hostelu u Srbiji gdje smo jako, jako, jako loš, znači ping je 137, upload je 5, a, a download je 5, a upload je 0.20, što znači da do sutra sigurno neću tići da uploadujem pjesmu, tako da ljudi sutra vam najavljujem znači pjesmu u 7 sati, jer ću to doba sigurno da budem i u kući u Sarajevu, tako da znači nema šanse da mi, da mi ponovo promakne. Nažalost, ja sam imao danas festival ovdje u Srbiji, u Kraljevu i morao sam da dođem zbog fanova jer sam najavio i to sve i potreflo se to na dan kad treba da izađe pjesma. Neću tići da uploadujem pjesmu ljudi večeras, tako da izvinite, molim vas, dođite sutra, znači sutra u 7 sati. Izlazi pjesma, ljubim vas, volim vas i izvinjavam se još jednom, jako mi je žao što nisam uspio da aplodim pjesmu na vrijeme. Ali eto, nije do mene. Šta će, Bože moje. Ništa ljudi, vidimo se sutra, Nedim Rići, u 7 sati, nedelja, 100%, 100%, 100% znači obećava. Ljubim vas, čao.